Dakle, bijelo, zeleno, narančasta kockica bi trebala doći ovdje. I sad, zapravo vi kad budete pamtili kutove, vi zapravo ne morate čitati sve tri boje. Naravno da vi morate vidjeti sve tri boje da biste znali gdje ona dolazi. Ali ne morate pamtiti sva tri slova početna. Dakle, B, Z, N. To vam nije potrebno. Vama su dovoljno samo dva slova da biste vi zapravo znali točno o kojem se kutu radi. Vi biste sad mogli reći, ako kažem bijelo-zelena, da bi to mogla biti i bijelo-zelena narančasta i bijelo-zelena smeđa. To je istina, ali samo polovično. Ako se unaprijed odredite da čitate boje na kutnim kockicama u smjeru kazaljke na satu, dakle bijelo, zelena, narančasta, to je u smjeru kazaljke na satu, to može značiti samo jednu kockicu. Dakle, bijelo-zelena postoji, jer dakle ovdje bi trebala biti bijela, a ovdje zelena. Dakle, bijelo-zelena, jel, u smjeru kazaljke na satu. Dok recimo bijelo narančasto zelena ne postoji, to vam se neće dogoditi nikad ako čitate u smjeru kazaljke na satu. Ista stvar i sa ovom ovdje. Dakle, bijelo smeđa zelena postoji, ali bijelo zeleno smeđa ne postoji. Dakle, uvijek čitajte kutne boje u smjeru kazaljke na satu i točno ćete znati o čem se radi. Iz početka će to biti mali problem, ali uz malo vježbe će to se sjesti samo na svoje mjesto i zapravo ćete i za vrijeme čak slaganja na slijepo će vam biti to, ako to malo odvrtite film u glavi, će vam biti zapravo lako pronaći točno kockicu koju želite. Sljedeća stvar koju želim objasniti. Dakle, u prijašnjem videu mislim da sam se malo nespretno izrazio. Kada sam rekao da vi zapravo ne možete promijeniti broj ciklusa koji se mora dogoditi, ali da zapravo možete utjecati na to kad će koji ciklus doći. To je istina. Htio sam samo reći da u slučaju, dakle, kad vi slažete, ne znam, na primjer složite kroz privremenu poziciju tri rubne kockice i dođe vam kockica koja bi zapravo tu trebala biti. Dakle, vi tu morate napraviti proboj u novi ciklus. Taj prvi proboj u novi ciklus vi morate napraviti. Dakle, na njega ne možete utjecati. On dolazi, njega vam jednostavno određuje slijed kockica koje dolaze u privremenu poziciju. Ali vi možete, u slučaju da postoji još proboja u novi ciklus, vi možete tu određivati kad će oni doći. Znači, dakle, možete birati hoćete sa ovom ovdje kockicom to složiti, hoćete ovu kockicu zamijeniti sa onom u privremenoj poziciji ili ovu. I onda ponovite priču. Ako vam ta baš ne odgovara, izaberete drugu. Dakle, vaš cilj je zapravo, to jest moj cilj je najčešće da ta kockica dođe, dakle ona kockica kad se probijate u novi ciklus, da se to uvijek dogodi na kraju. Jer vam to može puno pomoći u slučaju da imate kockice koje su na pravom mjestu, ali su naopako okrenute. Dakle, vi tu vam ne treba nikakav element u priči, nego samo da zapamtite da je recimo bijelo smeđa kockica na pravom mjestu, ali je da naopako okrenuta. To ćete s malo vježbe postići, vidjet ćete da je to zapravo vrlo jednostavno. I jedno važno pitanje koje često početnici pitaju je da li se proboj u novi ciklus broji kao permutacija. Dakle, zbog utvrđivanja da li ste imali paran ili neparan broj permutacija. Odgovor je vrlo jednostavan, bez mnogo mudrovanja, da broji se kao permutacija i njega morate isto tako imati na umu kad budete brojali taj broj permutacija. Sljedeće što sam želio objasniti, dakle, u slučaju da imate taj neparni broj permutacija, dakle, ova dva kuta neće biti onako kako ste i vi zapamtili. Znači, ako ste ova dva kuta zapamtili tako, dakle, smeđe zeleno-bijele, jel, smjeru kazaljka na satu, i smeđe bijelo-plavi. Dakle, u slučaju da ste ih u početku tako zapamtili, u slučaju da imate poslije neparan broj permutacija na rubovima, ta dva kuta će imati zamijenita mjesta. Dakle, imat će zamijenita mjesta i neće biti onaj redoslijed koji ste vi zapamtili. Zato vi morate, u slučaju da imate neparni broj permutacije, primijeniti R permutaciju podtipa A, dakle ona koja mijenja ove dvije kutne kockice i ove dvije rubne. Šta ćete vi zapravo s time napraviti? Vi ćete ove dvije kutne kockice vratiti onako kako ste vi imali, dakle u početku onako kako ste zapamtili, ali će ove dvije rubne kockice zamijeniti mjesta. Dakle, iz složenog stanja u nesloženo, dakle ove dvije kockice će zamijeniti mjesta i ta dva ruba neće biti složena.
Nemojte se puno brinuti oko toga, ne dajte da vas to zbuni jer vi, to vama zapravo nije bitno. Na kraju kad vi završite sa kutevima, sigurno vam se neće dogoditi na primjer ovaj slučaj u kojem vi imate samo ove dvije rubne kockice zamijenite. Dakle, te dvije koje ste prije toga zamijenili RA permutacijom. Dakle, garantirano će se dogoditi na kraju da ćete vi imati nakon što složite sve kuteve, ako ste prije toga uradili tu RA permutaciju, da će te dvije rubne kockice same doći definitivno na svoje mjesto. Dakle, to je to. Nakon što utvrdite da jako dobru metodu, preporučam vam da prvo metodu sa gledanjem, dakle sa otvorenim očima, jako dobro utvrdite i naučite, jer tek kad to sve jako dobro obradite, moći ćete slagati na slijepo. I preporučam vam da se odmah ne zalječite u startu sa slaganjem cijele kocke na slijepo, jer to neće definitivno biti moguće. Moj savjet vam je da počnete sa recimo 3 rubne kockice i potom povećavate. Dakle, prvo zapamtite samo 3 rubne kockice, a poslije toga recimo 5, 6 i potom sve rubne kockice. A poslije možete dodavati postepeno 1, 2, 3 kutne i do kraja tako. Isto tako, kad slažete rubne kockice, preporučam vam da unaprijed složite kutne kockice, dakle sa otvorenim očima da ih složite, jer u slučaju da nešto krene krivo, dakle na kraju kad otvorite oči, u slučaju da niste složili ono što ste htjeli, mislim da ćete sa složenim kutevima zapravo lakše prepoznati grešku, dakle, koju ste napravili. Evo, meni je žao što je to trajalo toliko dugo, ali mislim da jednostavno drugog načina nije bilo. Jer sam htio da pokrijem sve i nadam se da sam u tome uspio. U slučaju da je nešto ostalo nejasno, možete postaviti pitanja ovdje dolje u komentarima ili možete se registrirati na forum www.rubikovakocka.com/forum i tamo postavljati sva pitanja. To je zapravo, koliko ja znam, najbolji forum za speedcubere u Hrvatskoj. I ovom prilikom bih zapravo sad želio dati nekakve zasluge, da tako kažem, priznanja nekim ljudima koji su zapravo omogućili da se ovaj video uopće napravi. U prvom redu rekao sam, ne sjećam se stvari da li sam rekao u početku, ova metoda koju sam ja pokazao je od jednog Njemca. Ja sam je zapravo naučio od jednog Kanađanina na YouTube-u, koji je to objasnio na engleskom, i zapravo je ovaj video gotovo identična kopija tog videa i predlažem onima koji su, dakle, dobri sa engleskim da odmah pogledaju taj video, jer mislim da je, smatram, pošto je on ipak profesionalac, da je on to puno bolje odradio. Prvo, dakle, to i prva priznanja tom Kanađaninu, njegov nadimak je Bad Mephisto, ja mu ne znam pravo ime. Drugo priznanje ide definitivno Air 84 ili Alex, kako ga mi zovemo na našem forumu, jer je on zaslužan za ubacivanje, kao što vidite, slika sa permutacijama i nekakvih slova i titlova i tako, da biste lakše sve razumjeli. I svim onima koji su me podržali u ovom, dakle, cjelokupnom forumu, moram reći da je bilo potrebno jako puno živaca za ovo, ali eto, kažem, uz pomoć mnogih ljudi to je i ostvareno. I na kraju, namjerno ovo govorim na kraju, najveća zasluga za sve ovo što postoji u Hrvatskoj oko speedcubinga, dakle brzog slaganja kocke, ide jednom čovjeku mislim da je iz Zagreba, nisam siguran, Davor Skeleđija, koji je dakle vlasnik jednog dućana iz Zagreba koji se bavi distribucijom originalnih Rubikovih kocaka i V-Cube kocaka poput 5x5 i mnogih drugih stvari. On je zapravo najzaslužniji za uvoz kvalitetnih kocaka u Hrvatskoj i organizirao i nekakva mini natjecanja na nedavnom Špancir Festu. I kažem, za mnogo toga on je čak napravio i taj forum na kojem se mi svi skupljamo i kažem, zapravo sam definitivno 100% siguran i mislim da će se složiti svi ostali oni koji, dakle, su u tom mom svijetu, da je on najzaslužniji za sve ovo. Sve, dakle, mislim da sam rekao, samo još želim reći da ću sa strane u opisu videa ostaviti nekakve linkove